Duh Sveti, životni dah crkve, naziv je knjige belgijskog kardinala Lea Suenensa, koja je predstavljena u Dubrovniku, a koja po prvi put na hrvatskom jeziku donosi prijevode tekstova koji govore o karizmatskoj obnovi u crkvi nakon Drugog Vatikanskog sabora. Također, ova knjiga pruža jasne doktrinarne smjernice za ispravno razumijevanje karizmatskog pokreta te odgovore na nejasna i zamršena pitanja vezana za iskustva Duha Svetoga. Iako je napisana prije 50 godina, ova knjiga važna je posebice za sve one koji su uključeni u obnovu u Duhu Svetom. Daje jednu teološku jasnoću o iskustvima, o fenomenima, o odnosima prema zajednici i pojedincima, koje nije iz prve jasno niti samim sudionicima, a niti onima oko njih, pa često puta niti teolozima. I s te strane mislim da je knjiga jako dobro došla, jer baca jedno vrlo jasno teološko svjetlo koje dolazi iz srca crkve, iz hijerarhijskog dijela, jednog kardinala koji je veliki dio svog života posvetio zaštiti i oblikovanju ovog pokreta. Čitajući ovu knjigu, otkrićete takvo bogatstvo naše crkve, otkrićete takve ljude za koje možda niste ni znali da pripadaju našem kršćanskom određenju. Vodit će vas, jednostavno ćete dobiti znanja koja nemamo, koja su nam potrebna da bolje razumijemo sami sebe, da bolje razumijemo ljude oko nas. Ona je nešto što u čemu će svaki kršćanin naći odgovore na pitanja koja možda čak nije znao ni postaviti, ali ga tište. Autor knjige, belgijski kardinal Suenens, jedan je od četvorice važnih moderatora Drugog Vatikanskog sabora, a poznat je kao zaštitnik karizmatske obnove. Znatan dio svoga života posvetio je vrednovanju toga pokreta, isticanjem svega dobroga što iz njega može i treba proizaći, ali i mogućih zastranjenja kojih se treba čuvati. Knjiga je podijeljena u 12 poglavlja, a mogu se pronaći teme koje govore o odnosu Duha Svetoga i životnog daha crkve, karizmatskog iskustva u crkvi, liturgijske obnove, iskustva Boga i slično. Nakon toliko godina od kad je ona u prvotnom izdanju izašla, mislim da je prije svega jedan poziv Pape Franje zadnjih 3-4 godine karizmatskoj obnovi u svijetu da se vrati na ove dokumente, jer su jako važne za formaciju i zajednica i članova, i to je jedan temeljni dokument, to jest jedan prvi dokument koji je izašao u svijetu upravo vezano za karizmatsku obnovu i gdje je pokušava na jedan način pokriti i objasniti sve što se događa u tom fenomenu zajednica, molitve i života obnove u duhu. Obnova u Duhu Svetom predstavlja gibanje Duha Svetoga u Katoličkoj crkvi, a sve je započelo 1967. kada je skupina katoličkih studenata, profesora i svećenika sa sveučilišta u Americi provela jedan vikend proučavajući i moleći za iskustvo Duha Svetoga. Očitovanje, odnosno izljev Duha Svetoga, dogodio se pred svetohraništem u kapeli gdje su molili tijekom tog vikenda. U Hrvatskoj obnova u duhu prisutna je oko 40 godina, međutim s organiziranim radom započinje tek 2002. kada je krenulo okupljanje u koordinaciju molitvenih zajednica u Zagrebu. Već jedno 4-5 godina se pokušava napraviti jedno zajedništvo zajednica i trenutno u Hrvatskoj postoji 100-njak molitvenih zajednica od Vukovara do Dubrovnika, gdje se povezujemo i gdje 2 puta godišnje imamo susrete na kojima promišljamo što i kako dalje, kako živjeti, kako funkcionirati u svijetu. Molitvena zajednica Efata jedna je od onih koje svojim djelovanjem slijede duhovnost obnove u Duhu Svetom, a svrha joj je zauzimati se za zrelost i trajnost osobnog posvećenja njezinih članova u Isusu Kristu. Katolička molitvena zajednica Efata slijedi duhovnost katoličke karizmatske obnove u Duhu Svetomu. Nastala je u Dubrovniku 2010. godine, prije 8 godina. Evo, prošle godine naš mjesni biskup, monsignor Mate Uzinić, je odobrio statut katoličke molitvene zajednice i tako je službeno nas primio u crkvu. Zajednica ima oko 150 članova aktivnih,
i pasivnih. Poslanje zajednice je služenje kroz evangelizaciju. Ta evangelizacija nam je naglašena kroz slavljenje i molitvu zagovora i molitvu oslobođenja. Program predstavljanja knjige vodila je profesorica Mirjana Žeravica, a glazbom su animirali članovi molitvene zajednice EFATA. Izdavač knjige je Glas koncila u suradnji s Dubrovačkom biskupijom.